Dragi hodočasnici, poštovani gledatelji Hrvatske televizije, dragi štovatelji blaženog Alojzija Stepinca. Riječi svetoga Pavla, jačaj se milošću u Kristu Isusu, upućene su svakomu kršćaninu. Blaženi Alojzije shvatio ih je ozbiljno i one nam pomažu u njegovu liku otkriti da je bio i jest Božji, čovjek žive vjere i potpunog pouzdanja u Boga. Zaključujemo to iz pisma koje je on 1953. uputio Isusovcu Miroslavu Vaninu. Neka samo Bog dade milost našem narodu da sačuva dragocjeni dar svete vjere Kristove, onda se isplate ne samo tamnice i zatočenja, nego i smrt. O takvim svjedocima govori Isus u današnjem evanđelju. Svi će vas zamrziti radi imena moga. Trostruko je Isusovo proročanstvo. Zbog vjere u njega, njegovi će učenici biti izdani i predani na sud, bičevani i razapinjani, ubijani. Nespokoj će razarati obitelji, jer će roditelji prijavljivati djecu i djeca roditelje. Brojni svjedoci ovoga Isusova navještaja još su među nama. Iskusili su ga svi Kristovi učenici u komunističkom režimu Titove Jugoslavije. Osobno sam kao župnik tješio roditelje utučene jer su ih djeca prijavljivala zbog odlaska na nedjeljne mise. Hrabrio djecu koja su se odlučila za svećenički ili redovnički poziv protiv volje roditelja zbog straha od gubitka posla. Potajice sam krstio djecu zaposlenika u državnoj službi. Takve prilike blaženi Alojzije opisao je 1955. riječima: kad pakao kroz svu vječnost ne bi bio drugo nego samo ovo, što mi ovdje svaki dan proživljavamo, to bi bilo strašno. Oslobodi nas, Gospodine. Svjedočimo da su sijači mržnje, premda se još žilavo opiru, doživjeli osudu naroda željna slobode. Radi nje je blaženi Alojzije jačao i tješio povjerene mu vjernike, bdio je da ih nitko ne ugrabi iz ruke Božje. Predragi u Kristu Isusu, blaženi Alojzije Stepinac kršćanska je načela od rane mladosti primjenjivao u svom životu. Uvršten u apostolski zbor odlučio je bez ikakva straha braniti katoličku istinu, a toj odluci ostao je vjeran do smrti. Svjedok je tome pismo koje je odavde 4. prosinca 1959. poslao organu narodne vlasti koji ga je odlučio preslušati prema pozivu Okružnog suda za Osijek. Progonitelj mu je spočitavao da svojim pismima potiče na rušenje države, da kleveće narodnu vlast, da buni narod. Proniknuvši nakane progonitelja, on je ovako obrazložio nedolazak na saslušanje. Razlog zašto se ne mogu odazvati jest ovaj. Ja sam po Vrhovnom narodnom sudu Narodne Republike Hrvatske 11. listopada 1946. osuđen na 16 godina prisilnog rada, stvarno na tamnicu u Lepoglavi, a danas na internaciju u Krašiću. Ta osuda bila je juridičko ubojstvo nevina čovjeka, kao što je to shvatio sav civilizirani svijet. Blaženi Alojzije se s prijetnjama suočio hrabro, evanđeoski odlučno. Napisao je: posljedica te osude bila je da je moj fizički život u roku od ovih 13 godina što ih provodim u zatvoru i internaciji dospio na rub groba. Inozemni i domaći liječnici učinili su što su mogli da mi život produlje, ali mi zdravlja povratiti nisu mogli, niti će ikada više moći.
istočili su mi do sada 34 litre krvi, a točenje se i dalje nastavlja. Ja sam danas praktički invalid. O blažena mučenika, on mučeništvo ne traži, ali ga dragovoljno svetački prihvaća. Braćo i sestre, progonitelj nije imao smilovanja. Nanesene patnje ne dopuštaju humanizirati progon kojim je protubožji režim terorizirao blaženog Alojzija i njegov narod, a takvi pokušaji još su snažno prisutni u hrvatskom društvu. Zašto? Zato što se bezbožna ideologija usadila u to društvo i grčevito se bori za opstanak. Blaženi je Alojzije ovako opisuje. Ja sam sada katolički biskup već 26. godinu. Nikada se o državu kao takvu ogriješio nisam, ni ovu ni bivšu, ali nisam nikada smatrao niti smatram državom bilo koju političku stranku. Ako se dakle borim protiv njezine ideologije za koju sam uvjeren da je skroz kriva, zar je to borba protiv države? Ako komunistička partija Jugoslavije smije ognjem i mačem goniti katoličku crkvu već 15 godina, odvraćati ljude od polaska crkve, krštenja djece, slanja djece na vjeronauk, odvraćati od sklapanja ženidbe u crkvi, ako smije uništavati katoličke ustanove i škole, tiskare i štampu, imovinu i činiti bezbroj drugih nasilja, po čemu se, molim, meni upisuje u zločin ako dignem svoj glas u obranu katoličkih svetinja? Jesam li se time ogriješio o povelju Ujedinjenih naroda o pravima čovjeka ili se netko drugi ogriješio o tu povelju? Kad mene, nakon tolikih krvavih nepravda i nasilja, želi mučiti raznim ispitivanjima. Svjestan da je određen za žrtvu radi vjere, Alojzije je spremno trpio i umirao. Štoviše, bilo je vidljivo da u njemu Duh Sveti izvodi djelo ljubavi kojom on ne samo da umire za Sina Božjega, već umire kao on, ubijen. On je ovdje u Krašiću opkoljenom policijom to potvrdio riječima: i onako su odlučili da me ubiju. Predragi u Kristu Isusu, došli smo na hodočašće počastiti svoga sveca, svoga blaženika, svoga miljenika. Sve je ovdje podsjetnik na jedno tegobno razdoblje naše crkvene i nacionalne povijesti. Mučan podsjetnik, ali veličajna žrtva, privlačna i neodoljiva, istinita. Ne zato što su nevjernici odredili juridički i fizički dokrajčiti blaženog Alojzija, već zato što je njegov duh imao božansku snagu nadahnutu Duhom Svetim. Baš zato nasilna smrt nije naudila njegovu duhu, već su vjernici i nevjernici postali svjedoci kako se i u njegovu životu potvrdila Božja riječ, da nitko tko se uzdao u Boga nije postiđen. Danas je svima jasno da su za vrijeme njegova suđenja rabljeni falsificirani dokumenti i da su izaslanici komunističke vlasti dolazili k njemu u Lepoglavsku kaznionicu s nakanom da mu savjetuju neka popusti u svome stavu i pođe u Rim i tamo napravi crkvenu karijeru. Svjedoči on sam. Oko 4 puta rekao sam im: sram vas bilo, falsificirate dokumente da uništite jednog čovjeka. No, i nakon što je izvanraspravno vijeće Zagrebačkog županijskog suda 22. srpnja 2016. u cijelosti poništilo presudu komunističke vlasti nadbiskupu Stepincu
i presudilo da ga se od tada ima smatrati neosuđivanom i nevinom osobom, čula se čudovišna izjava predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića. Stepinac nikada nije osuđen u Hrvatskoj, kako u NDH, tako i u današnjem pravnom sledbeniku te ustaške države. Osuđen je u Jugoslaviji, a Srbija je pravni sledbenik svih zemalja bivše Jugoslavije i sa tim su saglasne sve novostvorene države. Kardinal Franjo Kuharić bi rekao da takve riječi raspiruju vjersku i nacionalnu mržnju i da ne pogađaju u srce samo biskupe i vjernike, već čitav hrvatski narod. Pogađaju čak i one koji nisu vjernici, ali su ljudi dobre volje koje zanima objektivna istina. Nastavlja sluga Božji Franjo Kuharić, nadbiskup Stepinac nije stajao iza političkih vlasti, on je stajao iza etičkog načela da svaki narod ima pravo na svoju slobodu, pa prema tome i hrvatski narod. Jesu li riječi predsjednika Nikolića nijekanje pravnog poretka koji je hrvatski narod sebi izborio u suverenoj, međunarodno priznatoj državi? Ili su te riječi žal što je jednom narodu izmaklo tutorstvo nad drugim i onemogućen svetosavski nacionalizam? Znači li to da spomenuta država ustraje u lažnim optužbama nevinog čovjeka, onoga koji je uspio spasiti desetke tisuća srpske ratne siročadi, zauzimao se za obespravljeni srpski narod i njegove pastire? Zar su lašci svjedoci te plemenitosti iz redova srpskog naroda? Zašto se ne može čuti glas Srba kojima je blaženi Stepinac spasio život? Zašto se iz tih krugova ne čuje osuda četničkih zločina nad kćerima i sinovima hrvatskog naroda? Srećom, Božja riječ nije okovana i jača je od ljudske zloće. Jamči to Duh Sveti koji je i na Alojzijeva usta zborio: Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Dragi štovatelji blaženog Alojzija Stepinca, živimo u doba podmuklih i otvorenih napada na katoličku crkvu. Mijenjaju se figure vlasti, ali neprijateljstvo protiv Boga ne jenjava. Koliko je mržnje u sramoćenju crkve Božje? Ima u njoj ljudskih elemenata, no premda ima vidljive poglavare i grijehu podložne pastire, unutarnjom povezanošću nerazdruživo je sjedinjena s Kristom Gospodinom. Baš zato je crkva lijepa i snažna. Ona je božanska ustanova. Ako je Krist, rekao je jednom zgodom blaženi Alojzije, glava crkve, a to on i jest, premda je nevidljiv, otuda proizlazi da sav život crkve kao tijela Kristova dolazi od Krista. Što više, crkva nije drugo doli živi Krist. Kao vjernici znamo da je Krist osim u riječi i sakramentima utjelovljen u svojoj crkvi. O blaženog Origena koji je uskliknuo: dirnuti u crkvu znači dirnuti u Krista. Baš zato što je crkva Kristova i što smo mi jedno s Kristom i njegovom crkvom, blaženi Alojzije nas opominje: progonstvo je za nas katolike svagdanji kruh, jer je Isus rekao: ako su mene progonili, i vas će progoniti. Radi naše ustrajnosti u vjeri napisao je 1960. nepoznatom svećeniku: glede budućnosti naše crkve ne budi nimalo zabrinut. Krist je i danas gospodar crkve, htjeli to ili ne htjeli današnji progonitelji. Kao što su prošle sve dosadašnje oluje kroz ove 2000 godina, tako će proći i ova.
kad je na Badnjak 1945. doznao da se po Zagrebu i državi skupljaju potpisi s nakanom da se stvori klima za njegovo uhićenje i osudu na smrt, naš je blaženik otišao tajniku odsutnog apostolskog vizitatora don Giuseppeo Mazučiju i rekao mu: ako se to dogodi, izvijestite svetog oca da rado dajem život svoj za katoličku crkvu. Što više, 1952. poručio je papi Piju XII: ja sam spreman umrijeti ne samo za crkvu općenito uzevši, već s milošću Božjom za svaki kanon crkvenoga zakonika svete crkve Božje. Takvu junaku pristaju riječi kršćanske starine: želim samo biti sin crkve, nosilac Kristova imena. Želim da mi moj život i djela dadu pravo da se zovem kršćaninom. Ako bih ja, kojega zovu jer sam svećenik, tvojom desnicom, jednoga dana učinio nešto što se protivi nauku crkve i istini evanđelja i tako postao sablazan, onda me, molim vas, jednoglasno odsijecite, udaljite što dalje od sebe. Dragi hodočasnici, svjestan Isusovih riječi, šaljem vas kao janjce među vukove, naš blaženik nas u oporuci upozorava da će nas svijet progoniti zbog vjere u Isusa. Napisao nam je ovako: u našu su se sredinu uvukli bezbožni ljudi koji su sve poduzeli da istrijebe ime Božje iz vaših duša i da vas učine vele blaženima i bez Boga. A ja vam, dragi moji dijecezani, u času kada odlazim s ovoga svijeta moram reći na sve te pokušaje ono što je o takvim vođama rekao Izaija prorok: narode moj, zavodnici su tvoje vođe, oni kvare tijek tvojoj stazi. Svaki pokušaj izgraditi kulturu, civilizaciju, sreću jednog naroda bez Boga znači zapečatiti njegovu vremenitu i vječnu propast. Zato, dragi moji vjernici, ono što je sveti Pavao doviknuo Filipljanima, to i ja dovikujem vama na rastanku. Stojte čvrsto u Gospodinu. Samo u Bogu je vaša sreća i vremenita i vječna. Izvan Boga ne ostaje ništa nego propast. Mogao je tako govoriti jer je čvrsto stajao u Gospodinu. Doveden u sudnicu, blaženik je primijetio: a stvarno, sva je sudnica bila tako inscenirana da bi se čovjek u prvi čas zastrašio. Ali tješila me je Isusova riječ: dat će vam se u onaj čas. I meni je dano, šuti, tako i bi, Bogu hvala. Mogao je tako govoriti jer je vjeru učinio izvorištem i sudištem svoje savjesti. Sjećamo se njegova poticaja: ne bi smjelo biti dana u našem životu da se ne preporučimo Bogu Duhu Svetomu. Draga braćo i sestre, zloća svijeta ne može napakostiti prijateljima Božjim. Ohrabrimo se junaštvom ovoga svjedoka, blaženog Alojzija Stepinca, sjedinjena s patnjama Kristovim i ozarena uskrsnućem njegovim. Kardinal Müller, pročelnik Kongregacije za nauk vjere, požuruje nas: izričem želju da se grob blaženog Alojzija Stepinca u prezbiteriju Zagrebačke katedrale pretvori u važno središte međunarodnog hodočašća, a potom to vrijedi i za Krašić. Potpredsjednica Europskog parlamenta ustvrdila je u Briselu 14. lipnja 2016. na otvaranju izložbe Put svetosti o blaženom Alojziju Stepincu. Ovo citiram prema mrežnim stranicama
i kako sam na svoje uši čuo, jer sam kasnije primijetio da je ta rečenica drugačije donešena. Europski parlament ovih je dana postao svetištem jer je u njega došao svetac. O Stepinčevoj veličini svjedoči i velečasni Jože Škorijanc, kojega su Nijemci s više od 500 svećenika prognali iz slovenskih biskupija i samostana. Reče: svi bi se morali pokloniti velikom dobročinitelju i spasitelju slovenskih svećenika za vrijeme okupacije, koji sada s preobraženima sigurno uživa spasenje u nebesima. Upravo bi to mučeničko srce trebalo sve više i više povezivati sve katolike u Jugoslaviji. Da, to mučeničko srce kardinala Stepinca, sazdano iz vjere u Krista Gospodina, neuništeno u vatri progoniteljeve mržnje, osposobljeno je sve više i više povezivati ne samo katolike, nego i sve ljude u Europi i u svijetu. Kako je to srce ohrabrujuće nadahnuće za naše doba. Predragi štovatelji blaženog Alojzija Stepinca, u pismu sudu u Osijek kaže: mogu i dalje moji mučitelji stražariti po vašem nalogu i onemogućavati moj život. Ja znam svoju dužnost i uz milost Božju vršit ću je do kraja bez trunka mržnje i osvete prema kome, ali i bez straha bilo pred kim. To on danas poručuje i nama. Hrabri nas sučelice raznovrsnim protivnostima i nadahnjuje evanđeoskim optimizmom. Jer ga Bog nađe dostojnim svoje slave, osjećamo da u njemu imamo čvrst oslonac, ispravan orijentir i zalog nade. Zato ga volimo i zato mu se molimo. Ponesimo danas u život njegovo iskustvo iz pisma jednom liječniku 1954. Nitko se nije postidio tko se uzdao u Boga. Nitko. U svoj povijesti roda ljudskoga nitko. Za tu činjenicu jamči sam Bog Duh Sveti. Za nju nam danas jamči blaženi Alojzije Stepinac. Amen.